Na većini vodenih površina više nije dopušteno zbog zaštite riba koristiti pletenu predveznu strunu, ali ipak, ako želimo naš završni pribor zabaciti na veliku udaljenost, moramo se dobro osloniti na njega i snažno zategnuti. Tanke glavne linije nisu prikladni za ovo, pa nam je potrebno alternativno rješenje za bacački humak poput ovog koji ovdje vidim. Ovo je zadebljani monofilamentni predvez za lijevanje, dostupno u 3 različite veličine, a dobra vijest je da su sada dostupni u našoj ponudi. Na kolutu najlona pod nazivom Haldorado Max Tapered Leader Line, kad otvorim kutiju, vidjet će što, postoji 5 komada zadebljavajućeg užeta duljine 15 metara. U ovom slučaju početna debljina za ovu veličinu je 0,20 mm i to se zadeblja na 0,50 mm. To se posebno odnosi na duge relacije, preporučuje se za ribolovce na fider, dok je sljedeća početna veličina 0,23 mm. Kada trebate loviti veće šarane s debljom glavnom strunom, onda bi ovo mogla biti dobra alternativa. Najdeblja početna veličina u obitelji je 0,26 mm, ali također završava na 0,57 mm. Ova veličina je jasno namijenjena velikim šaranima ili, kako ih u Mađarskoj zovu, preporučuje se šaranašima koji love na bojle. Želio bih vam još nešto zanimljivo pokazati. Jasno se vidi da su prva 3 metra najtanji dio, odnosno početna debljina ove strune. Postoji 7 metara prijelaznog dijela tijekom kojeg se postupno zadebljava, a posljednjih 5 metara je najdeblji dio strune. Naravno, to je dio koji nosi najveće opterećenje. To je dio strune koji je najviše izložen opterećenju, zato je i najdeblji, a u svakom slučaju iznosi 0,57 m. Stalna je dilema kako točno spojiti ovaj dio s glavnom strunom. Na stražnjoj strani kutije možete vidjeti savjet za vezanje, a čvor Unito Uni je za ovo također savršen. Korak po korak ovdje možete vidjeti kako se to radi.